Obrtnik sam ribar. Koje papire trebam ishodovati u Hrvatskoj te koje sve uvjete trebam zadovoljiti kako bih mogao donijeti ribu na veletržnicu u Italiji? U sustavu sam PDV-a, ispunjavam očevidnik i obrazac o podrijetlu proizvoda. Mogu li vlastitim ribarskim brodom pristati u talijansku luku i predati ribu na veletržnicu? Imam ugrađen AIS. Kontaktirajući Ministarstvo poljoprivrede Republike Italije, potvrđena je dozvola ulaska hrvatskih plovila i iskrcaja ribe u talijanskim lukama, ako se prethodno nadležnoj lučkoj kapetaniji putem VHS-a ili na drugi način 4 sata prije predviđenog ulaska u luku pošalje obavijest koja treba sadržavati vanjski identifikacijski broj i ime ribarskog plovila, ime odredišne luke i svrhu uplovljavanja u nju, datumi izlaska u ribolov i odgovarajuća zemljopisna područja na kojima su ostvareni ulovi, predviđeni datum i vrijeme dolaska u luku, količina svake vrste zabilježena u očevidnik o ribolovu, količina svake vrste koja će se iskrcati ili prekrcati. Ribarsko plovilo čija duljina iznosi 12 ili više metara treba imati instaliran uređaj VMS koji u redovitim vremenskim razmacima šalje podatke o poziciji plovila. Za plovila preko 12 metara obaveza je i vođenje elektronskog očevidnika, te u slučaju kad se ulov iskrca u Italiji, nadležna tijela Republike Hrvatske po primitku elektronskog očevidnika u bazu dužna su podatke proslijediti nadležnim tijelima Italije. Prilikom prve prodaje, nadležna tijela Republike Italije su dužna podatke iz prodajnog lista dostaviti Upravi ribarstva RH. S obzirom da je u ovom slučaju riječ o prodaji ribe na veletržnici u Italiji, ribar-obrtnik dužan je kontaktirati dotičnu veletržnicu kako bi se upoznao s pravilima, uvjetima i načinom registracije u registru prodavatelja na veletržnici na kojoj želi prodavati ribu.